što je sa onom ljudskom crtom ili kako bi to nazvali što je sa onim poremećenim možda ljudima u ovom svijetu koji su rođeni sa određenim defektima koji će u tom nekom prilaznom razdoblju dokle god ih mi nismo uklonili iskoristiti to da naštete ostatku svijeta to se događa već sada. Znači ti imaš u jednom njorku koja je najjači grad na svijetu, ti imaš svaki dan neka ubojstva se dogodaju. Ti uvijek imaš te neke ali koliko je to u postotku i koliko je to u odnosu na prije recimo tisuću godina u smislu količine nasilja koje svjedočiš. Nije baš da često vidiš, čak i fight na cesti ako vidiš je staneš tamo i zanimljivo ti je, ali sad baš da vidiš da neko, nekog izbode s nožem ili da su to pogotovo neke masovne obojstva to niko od nas nije svjedočio većinom. E, tako da, to, to su outlieri koji se prirodno smanjuju. A smanjuju se, kako društvo postaje naprednije, kako, kako raste, sa, prvo smanjuju se prenatalno. Dok, dok je dijete utrobi, ako, ako majka ima puno manje šokova, ako je ona obrazovanija, ne, ne puši, ne pije, ne nervira se toliko, ne jede neke grozne stvari, već, već tu imamo jedan potencijal da, da to neće biti baš izopačeni e, psihopat. Već, već je ta mogućnost drugo onda rađanje gdje je to odrastanje okolica da li je to da li su fasade da li padaju da li je sve ružno da li je smeće neodneseno ili to je to jedan kopehagen u kojem ljudi voze bicikle i umjetnici rade stvari i stvar koja dođeš jednostavno nemaš potrebu za nasiljem samim tima što vidiš takav okoliš ali prijelazno se to događa prirodno po meni i broj tih psihopata je manji i što će društvo biti naprednije, mislim da će to padat. Gledao sam, bio je Peter Tilko, Joe Rogana baš neki dan i onda je Joe Rogan rekao zanimljivu stvar da ako, ako, tu ljudsku potrebu za moći i svime ostalim, ako to uspijemo utišati, kao tu amigdalu i taj jedan reptilski naš dio koji je još uvijek ostao, ali koji realno nije, nije nam, ne služi nam trenutno, i ako to uspijemo uz pomoć umjetne inteligencije i tog jednog abundansa, tog jednog blagostanja utišati, zašto bi onda to neko radio? Gdje je onda ta potreba za moći? Gdje je onda to nakon, ne znam, 3, 4, 5 generacija blagostanja, kreacije, odrastanja sa ljudima koji te vole u lijepom okolišu? Gdje, gdje onda postaje taj, taj ljudski zamor neki? Mislim, znaš kad se ne naspavaš i sam znaš zloče si. Ja sam zločesko. Ko, znači, kad sam iz jet laga nešto sam loše pojeo, nisam se naspavao, Znači, ja sam najzločestiji čovjek na svijetu. Znači, to je grozno. Ja sam, ja sam taj psihopat o kojem pričaš. Ali mislim da, da je tak za sve ljude. E, možda nije, možda sam samo ja stvarno. Ali u tom slučaju, ako, ako, smo na spavanje, ako nam se to mjeri, ako nam se napravi prevencija tog nekog lošeg stanja, imamo neki jet lag, jet lag se isto može na njega utjecati preko mikrobioma. Mikrobiom treba 21 dan da se oporavi od jet laga. Ako uspijemo inženjirati ga na način da, da se oporavimo ranije, e, ja jednostavno ako imamo veći kapacitet, više energija, ako je, na kojoj nam je neuroplastičnost veća, ako imamo više BDNF-a koji se, koji, se ispucava, nama se harmoniziraju ti moždani valovi i mi opet, opet, se vraćamo na psihodelike. Postajemo slični stanju koje je inače eh, kod psihodelika. Ne znam da li si probao psihodelike. I kad ne, nemaš potrebu, nemaš mržnje. Možeš imati bad trip u smislu da Vidiš sebe na neki drugi način da, e, da ti bude bolno proći kroz neka iskustva, kroz neka svačanja. Da, može biti bolno jako, ali nemaš ti potrebu nekom nauditi. Nema, nema te potrebe.